U Erste banci sam od 2005. godine. Od tada je banka narasla za više od 700 zaposlenika. Moj posao je privući, zadržati i razvijati najbolje ljude koji čine Erste banku drugačijom. Vjerujem boljim od drugih banaka. Iako je bankarstvo smislen posao, koji povezuje one koji imaju više nego što im treba sa onima kojima treba više, za mene je bankarstvo ipak više posao s ljudima nego posao s novcem. Takav posao zahtjeva prave ljude na pravom mjestu. A tu je jako bitno da smo svi iskreni jedni s drugima, da se upoznamo baš onakvima kakvi jesmo. Naša banka danas zapošljava više od 2200 zaposlenika, od kojih većina radi direktno s klijentima. To je velik i odgovoran posao. Svaki dan je drugačiji. Možda ga baš to čini posebno interesantnim. Evo Jelena, odobrila sam ti ovaj kredit, lijepo si to napravila. A reci mi koliko imaš još kredita? Imam još 2. Hoćeš stići to do sutra napraviti da u ponedjeljak plasiramo? Da, naravno. To je super. Što se tiče ostalih kredita, kakva je situacija? Koliko imaš za obradu? Imam još 3 gotovinska stambenih hipoteka. Dobro. Reci mi kad ideš na godišnji? Kraj mjeseca. Kraj mjeseca, dobro. Ovako, ja sam sada pripremila za tebe jedan stambeni kredit. Dobro. U Erste banci imamo dosta široko shvaćanje odgovornosti. To su donacije, sponzorstva. Naši zaposlenici imaju mogućnost korporativnog volontiranja. Ali to je prije svega način na koji mi radimo svoj posao. Naša je vizija da vodimo računa o dobrobiti naših zaposlenika, društvene zajednice i naših dioničara. U protekle 3 godine otvorili smo 13 poslovnica diljem Hrvatske. Otvorili smo nova radna mjesta, stvorili konkurentnost i utječemo na razvoj lokalnog gospodarstva. Bankarstvo nije statično, to je dinamičan i kreativan posao. Za raditi takav posao mi tražimo ambiciozne, znatiželjne i ljude s idejom. U radu na društvenim mrežama nema hodograma, nema petoljetnih strategija ili planova, nema gotovih rješenja. Ono što smatramo našom najvećom odlikom je odvažnost, spremnost na prilagodbu promjenama i novim zahtjevima klijenata. Otvoreni smo za kritiku jer nam pomaže da postanemo još bolji i spremni iskušavati nova nepoznata rješenja. Dosad nam se takav pristup višestruko isplatio. Mi vas zapošljavamo zbog onoga što ste sada i zbog onoga što možete postati. Na 3. godini faksa došla sam tu odraditi studentsku praksu. Trebala je trajati 3 tjedna, a sad sam tu već 4 godine. U međuvremenu sam odradila studentske poslove, pripravnički staž, a danas radim posao koji je ispunio sva moja očekivanja, na kojem svaki dan imam priliku naučiti nešto novo i koji napokon donio smisla stvarima koje smo učili na faksu. To je moja definicija dobre karijere. Gotovo 10% zaposlenika svake godine napravi pomak u svojoj karijeri unutar banke. Ali nije samo karijera što nas čini zadovoljnima na poslu. To je puno više. U banci sam 10 godina. Počela sam kao pripravnik. Korak po korak došla sam do mjesta zamjenika direktora direkcije. Ono što je bitno za reći je da mi niti u jednom trenutku od ponedjeljka nije pao mrak na oči, a to mi je uspjelo na način da sam radila posao koji volim, sa ljudima koje volim, na način koji volim. A kad smo kod ljubavi, u banci sam se i zaljubila u svog supruga, koji ovdje također radi. Postala sam mama našem Marku, a uskoro stiže i bracu. Naš idealni kandidat. Pa važno je da ima viziju, ideju, da voli ljude, da se veseli svom i tuđem uspjehu. Važno je da dijelimo iste vrijednosti. Sve ostalo se može naučiti. U pravilu na poslu provedemo pola života. S kakvim ljudima vi želite raditi? Razmislite.